Dobar dan, poštovani gledatelji. Hrvatski sabor danas je odradio posljednji dan i raspustio se, kreću izbori, a o događajima koji u međuvremenu pristižu na političku scenu, u studiju Večernjeg lista razgovaramo sa zastupnicom Hrvatskih suverenista Vesnom Vučemilović. Gospođo Vučemilović, dobar dan i vama i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ova emisija trebala ići u sasvim drugom smjeru, međutim, u međuvremenu smo dobili vijest da je policija po nalogu USKOK-a ušla u jednu od tvrtki u grupaciji PPD-a. Je li vas to iznenadilo? Ne, nije me iznenadilo. Jedino se svi moramo začuditi i zapitati zašto već prije nisu ušli, jer sjećamo se, već smo nekako pomalo zaboravili na aferu milijarda, na aferu plin za cent, jer stalno sustižu nekakve nove afere, Geodetski fakultet, je li nadležan EPO ili nije i tako dalje. Ali to su afere koje nisu dobile svoj epilog i moraju ga dobiti, jer se radi o ogromnim iznosima i radi se o tome da su to krakovi jedne te iste afere, a koliko ovdje vidim, tu je i jedan krak koji vodi prema dalekovodu i tom vrlo čudnom postupku gdje je i HANFA dala određeni pravorijek i na neki način je osporila određene aktivnosti gdje su grubo zakinuti mali dioničari koji su ostali bez svoje imovine. I u principu mene ovo stvarno ne čudi, da pače, ja sam to očekivala i ranije, jer svima nam je bilo onako interesantno i čudno kad odjednom je gospođa Rada Škugor, koja inače prodavala pletivo, konac i takve nekakve stvari, se jedno jutro ustala i sjetila da bi ona mogla otkupiti dugovanja dalekovoda, pa onda posuditi novac od neke tvrtke sa Malte, pa onda, mislim, to su da takve... Da bi na kraju tu ušla ena. I eto, baš je to mama od gospodina Škugora koji je u aferi milijarda, pa onda nam se javi afera plin za cent, gdje opet vidimo da u stvari je to jedan modus operandi koji je cijelo vrijeme prisutan. I ono što je najgore, to je da plin koji se crpi u Hrvatskoj, koji se crpi na našim nalazištima, naše prirodno rudno bogatstvo, koje treba služiti tome da naši građani imaju jeftin plin, da naši poduzetnici imaju jeftin plin, koristi se za bogaćenje pojedinaca, malverzacije i razno razne takve stvari. Ali evo i sami kažete da je dosta vremena prošlo i da ste to i prije očekivali. Evo sad, baš nekako s početkom, sa raspuštanjem sabora i skorim početkom izborne kampanje. Pa dobro, to je... Sad će vjerojatno u HDZ-u biti najveći borci protiv korupcije, najveći domoljubi, to je sad pred izbore, vidimo, sada se sviraju Thompsonove pjesme, a onda kad je doček Hrvatske nogometne reprezentacije, onda odjednom nestane struje kad treba biti Thompsonova pjesma. To su tako lice i naličije jedne stranke prije i poslije izbora. No ne treba zaboraviti da ima tu još aktera na političkoj sceni koji također su usko povezani sa gospodinom Vujnovcem. U mojoj četvrtoj izbornoj jedinici to su glavna lica Domovinskog pokreta, gospodin Mario Radić i gospodin Krešimir Bubalo, kojima je poslovni partner Pavo Vujnovac. Pa evo, budući da se danas raspustio sabor i kreće predizborna utrka, ja moram poručiti svim domoljubnim biračima, građanima, Hrvatima i Hrvaticama koji žive u četvrtoj izbornoj jedinici, da dobro promisle kome će dati svoj glas, hoće li ga dati jednoj opciji koja u principu se stalno pokazuje, želi pokazati, prikazati kao suverenistička i domoljubna, a de facto bi prodala Hrvatsku za jedan cent. Pa onda evo, neka si stave taj slogan Hrvatska za cent, to bi Domovinskom pokretu u četvrtoj izbornoj jedinici bilo najprikladnije, a imaju opciju, znači koaliciju Mosta i Hrvatskih suverenista koja je vrlo aktivno cijelo vrijeme radila na razotkrivanju korupcije. Naše saborske zastupnike je Pavo Vujnovac tužio, oni hodaju po sudovima, oni imaju problema
A nisam primijetila da itko iz Domovinskog pokreta, pogotovo te njihove perjanice u četvrtoj izbornoj jedinici, ima problema zbog toga da pače, to je njihov poslovni partner, oni s njim jako lijepo surađuju, oni su si bliski, prijatelji su i to je jedna poruka svim biračima u četvrtoj izbornoj jedinici što mogu očekivati od koalicije Hrvatskih suverenista i Mosta i mene kao onoga ko će biti na toj listi. I gospodina Radića koji je u Domovinskom pokretu. Dobro, gospodin Radić ističe da je on jednostavno zajedničkim vlasništvom u Pevexu vezan odnosno da je to jedan jedini njegov odnos s Vujnovcem. Ovdje pak USKOK u ovom slučaju, koliko vidimo, da to taj slučaj ne vodi do Vujnovca. To su neki ljudi iz ENE. Mislite da bi se... Čija je Ena? Znate, nije šija nego vrat. Ja ću vas podsjetiti što je izjavio Ivan Penava jednom prigodom, da je napad na Pavu Vujnovca i na PPD, napad na Vukovar, pazite, Vukovar, grad, heroj i Hrvatsku. Znači, za njih je Hrvatska koliko mogu uzeti, koliko mogu sebi priskrbiti i koliko ja tu mogu nešto za sebe napraviti i poboljšati svoj konto na računu. To je Hrvatska za cent, evo to im je slogan. Dakle, vidim da ćete se time obilno služiti i u izbornoj kampanji. Recite, kad konačno vaš blog pokazuje svog premijerskog kandidata? Najavili ste prvi, pa... Sutra. Možemo koliko znati, ja imam informacije, sutra ćete sve znati. Tako da, evo, sačekat ćemo još do sutra i vidjeti. Mislim da će to biti jedno ugodno osvježenje na našoj političkoj sceni i da nitko neće biti razočaran. Znači, s imenom još ne idemo van. Nećemo pokvariti iznenađenje. Jeste li, dakle, pregovaralo se u međuvremenu i s Karolinom Vidović-Krišto, ona nije na kraju, nije se odlučila ući u vaš blok. Jeste li zajedno s Mostom izbrusili izborne liste? Pa izborne liste se još bruse, budimo realni i kod predstavljanja programa idući tjedan ćemo predstaviti nositelje izbornih lista, tako da ne bih sada još izlazila s tim. Što se tiče Karoline Vidović-Krišto, ja uistinu cijenim njezin rad također u borbi protiv korupcije i ona je vrlo vrijedna saborska zastupnica. Pokušali smo, dali smo si truda, i naš predsjednik Pavliček i gospodin Petrov, predsjednik Mosta. Stvarno smo se potrudili da do te suradnje dođe. Meni je iskreno žao što do suradnje nije došlo. A što se pokazalo kao problem? To je odluka gospođe Vidović-Krišto. Ja tu odluku poštujem. Znači, svi mi na političkoj sceni, svi akteri pokušavaju naći neku kombinaciju za koju oni misle da će biti prihvatljiva njihovim biračima. Zašto je tako gospođa Vidović-Krišto odlučila, ne znam, ali ona očigledno smatra da njezini birači ne bi prihvatili tu kombinaciju. Mada ja vidim jako puno dodirnih točaka i stvarno smo se trudili da do toga dođe i mislim da bi to bilo dobro. Ali, kažem, poštujem njezinu odluku jer poštujem i nju kao osobu, a birači će na kraju reći koliko je to bilo pametno ili nije, koliko oni to odobravaju ili ne. Uostalom, kao i rad svakog od nas zastupnika u zadnje ove 3,5 godine. Dobro, vratimo se još malo na energetiku. Dakle, vi ste dosta se uložili u ovom mandatu baš u ta pitanja. Danas je na vladi donesena jedna odluka na temelju koje će se HEP za onu razliku u cijeni struje obeštetiti kao i druge tvrtke koje su izgubile u cijelom tom poslu. Tu je premijer izjavio da dokapitalizacija kakva je bila planirana u početku nije potrebna zapravo. Je li vam to jasna situacija? To sve oko HEP-a je isto dosta obavijeno jednim onako velom tajne, ali dobro, vidjet ćemo mi. Nemojmo zaboraviti da je HEP godinama poslovao pozitivno. Svake godine u proračun je uplaćivano negdje oko 500-600 milijuna kuna iz dobiti koju bi HEP ostvario. HEP je podnio taj najveći teret mjera kada su cijene počele divljati,
Ali cijene su divljale na burzama, s tim da za električnu energiju je burza u Budimpešti, je li tako, mjerodavna, a za plin u Nizozemskoj. Znači, način na koji se formira cijena električne energije na zajedničkom evropskom tržištu je takav da je onaj energent koji u tom trenutku najskuplji, a to je bio prirodni plin, onaj koji određuje najvećim dijelom tu cijenu. Ako gledate strukturu proizvodnje naše električne energije ovdje u Hrvatskoj, onda su tu, pogledajte, kišna godina, prošla godina, kiše je bilo, hidroelektrane koje su već odavno amortizirane su radile punom parom. Imali smo čak i električne energije za izvoz. Vi hoćete znači, reći da gubitak HEP-a ne smatrate da je tako pa, veliki kao što se... Ima upočeti. Tu malo i onog nekog kreativnog računovodstva. Koliki je taj stvarno gubitak, možda bi mi znali kada bi u principu doznali i što je ustanovila ona vanjska revizija. Sjećate se da je ministar Filipović angažirao vanjske revizore da naprave nikada i nikada nismo doznali što su oni, jesu li oni nešto otkrili ili u međuvremenu je predsjednik uprave Barbarić smijenjen, ministar Filipović je također smijenjen. Znači imate cijeli niz aktera u tom energetskom sektoru koji su negdje otišli ili su smijenjeni. Znači predsjednik upravnog vijeća HERA-e Žamboki, palo mu je izvješće u Saboru nakon afere milijarda. Kad sam ja tražila, znači to javno saslušanje na sjednici Odbora za gospodarstvo, podnosi ostavku. Gospodinu Pudiću kao jednom od članova Upravnog vijeća ističe mandat, ne obnavlja se. I mi od tada imamo Upravno vijeće HERA-e koje ima samo 3 člana. To je legitimno, ali nije dobro. Zašto dakle, mi, evo, Sabor je završio zasjedanje, nemamo nije niko imenovan, jer jeste li, ni člana, je li niko postavljao to pitanje? Vi ste i članica Odbora za gospodarstvo. Puno puta. Državnom tajniku Milatiću nekoliko puta sam ja postavila to pitanje. Pa i predsjednik odbora, gospodin Tušek, Odbora za gospodarstvo, također je to inicirao nekoliko puta. Ništa se tu nije dogodilo. U međuvremenu, direktor HROTE-a, gospodin Abramović, čiju ostavku sam ja tražila zato što nije reagirao na vrijeme u aferi milijarda, a on je imao te podatke svaki dan na svakodnevnoj bazi, on, njemu ističe mandat, ne obnavlja se, odlazi u mirovinu najvjerojatnije. Gospodin Barbarić, predsjednik uprave HEP-a, također smijenjen. Ministar Ćorić, na njega smo već zaboravili, odlazi u zavjetrinu u HNB, samo što ga u trezor nisu stavili, jel, da ga čuvaju. Da. Ministar Filipović koji onako naglo krenuo, jel, sad će on nešto napraviti, također je smijenjen zbog druge afere. Dolazi nam ministar Habijan kao jedno onako prijelazno rješenje, jer on je po struci pravnik, odvjetnik, energetikom se u biti nije nikada ni bavio. Dakle, i sada vidimo kao točka na i ulazi USKOK u PPD. Previše je bilo tu kadrovskih promjena. Previše ljudi se maknulo na ovaj ili onaj način, ali a neko će morati odgovarati. Zašto nisu? Recimo, šta vi mislite? Zbog čega nije niko predložen na čelo HERA-e u međuvremenu? Mislim, bilo je dosta vremena. Nema nikakve logike. Ja ne znam zašto vlada. Sam postupak je takav da u principu vlada mora raspisati natječaj Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Prikuplja, znači javljaju se ljudi na natječaj. I onda, recimo, mi smo kod odabira zadnjeg člana prosvjedovali. Stvarno svi opozicijski zastupnici koji su članovi odbora. Jer šta je napravila vlada tada? Oni su obavili razgovore i rekli su evo ovo je najbolje, sad vi to prihvatite i izglasajte. Mi smo tražili da je odbor taj koji, znači sukladno zakonu o HERA-i, koji treba sa svim kandidatima obaviti razgovore i onda smo imali isto jednu situaciju da jedan gospodin koji je inače bio branitelj, a temeljem toga je trebao imati nekakvo prvenstvo, da to nije uzeto u obzir. A imaju sve ostale kvalifikacije i tu sam i ja osobno prosvjedovala zbog toga jer mi je to privuklo pozornost. I nakon toga jednostavno cijela priča je stala. Puno puta smo, znači mi ne može, odbor i sabor ne može ništa dok nadležno ministarstvo, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja ne raspiše natječaj. Oni to nisu htjeli. Zašto?
Ne znam, trebalo bi pitati gospodina Filipovića koji se vratio na fakultet ili ne znam, gospodina, a sad više ne znam, jedino možda premijera Plenkovića dok je još premijer ovo kratko vrijeme. Da. Dobro, osim ovih energetskih i drugih gospodarskih pitanja, u posljednje vrijeme, doduše to je ostalo nekako ispod radara jer je stižu nas događaje svakodnevno. Organizirali ste kao predsjednica odbora za obitelj jedan zanimljiv okrugli stol na temu surogat majčinstva. Surogat majčinstvo je zabranjeno u Hrvatskoj. Točno. I propisane su kazne. Što vas je uopće potaknulo? Mislite da tu postoji prostor da se tu nešto promijeni? Da. Kod izmjene dopuna Obiteljskog zakona javio se jedan članak, jedna izmjena o priznavanju majčinstva. Da, to je novi institut. Da. I tu se nekako na mala vrata, bez obzira što je zabranjeno i kazne su dosta velike, ostavlja se nekakva mala niša, nešto gdje bi se to moglo tumačiti ovako i onako, što nikada nije dobro. Čim se može tumačiti na različite načine, to nije dobro. Na kraju, moja kolegica Marija Selak Raspudić dala jedan amandman i dosta se također tu angažirala i u principu ostalo je na tome da će nadležno ministarstvo, odnosno ministar, donijeti pravilnik, jedan kojim će se to još dodatno onda urediti. Dakle, doslovno pravilnik na temelju kojega će se... Ali tog pravilnika još nema i to nije dobar znak. Znači, nama često iz evropskih institucija, jer evropsko pravo također je onako... I može i ne može, jel? Nema tu nek povuci potegni, jel? Niko se tu ne usudi jer imate različitu praksu u različitim članicama Europske unije, s tim da Europska unija ni nema nadležnost nad obiteljskim politikama, ali određeni lobi nama iz Europe žele progurati nešto što nije nikako u skladu sa našim vrijednostima. Dakle, da pojasnimo, radi se u situaciji u kojoj bi bojazan postoji da bi se omogućilo da djeca rođena u inozemstvu koja su tamo upisana kao nečija djeca, dakle koje roditeljstvo je tako, da se ovdje jednostavno upišu u maticu. I sad bi ministarstvo pravilnikom trebalo utvrditi uvjete pod kojima se djeca mogu upisivati. U principu, po meni tu ne treba ostavljati uopće prostor. Imali smo odličnu jednu gošću, francuskinju, gospođu Oliviju, koju je rodila surogat majka iz Kentakija, što ona uopće nije znala, nego je doznala tek kad je i ona već postala majka, kad je napravila DNK test i doznala da ima i polubrata i polusestru negdje tamo u Americi. Jedno vrlo potresno i hrabro svjedočanstvo. I mene je u stvari potaknula na to jer kao predsjednica Odbora za obitelj, mlade i sport dosta sam se bavila time da na neki način i dalje zastupam i štitim obiteljske vrijednosti, kršćanske vrijednosti, demokršćanske, tradicijske, ono što je u principu u samoj biti hrvatskog čovjeka. Jer nemojmo se mi zavaravati, to što kod nas to nisu teme koje su dignute na jednu razinu možda koju zaslužuju, u Europi su itekako glasne određene strukture koje žele nametnuti nešto točno. I Europa je u stvari na razdjelnici. Stoga su ovi evropski izbori izuzetno važni. Hoćemo li se vratiti našim tradicijskim demokršćanskim vrijednostima na kojima je Europska unija nastala ili će to otići u nekom smjeru koji ja mislim da većina građana Republike Hrvatske ne želi. U ovoj priči u Hrvatskoj nisu nešto aktivne feministice, ali to se zapravo na evropskoj razini dosta uključena u ovu temu, tvrde da se zapravo žena ne može biti inkubator. To je komodifikacija žena, djece. Dijete nije proizvod. A imate cijelu industriju surogatstva sa točnim cijenama koje iznose od 30.000 do 150.000 dolara. Brojne klinike i agencije koje su u Ukrajini, kojima je dosta liberalno to postavljeno nakon ovih ratnih zbivanja, se preselile, sada rade u Češkoj. Grčka ima izuzetno liberalno zakonodavstvo. Sjeverna Makedonija, recimo, sada postaje nova država koja je vrlo interesantna za to. I tu se u stvari eksploatiraju žene nižeg imovinskog
Da, to je i klasno pitanje. To je i klasno pitanje, ali slažem se s vama, definitivno i pitanje ženskih prava, a o pravima djece da ne govorimo. Na okruglom stolu je bila i pravobraniteljica za djecu koja je vrlo jasno rekla da se tu krši ono cijeli niz prava djece iz povelje o pravima djece. Ali pravobraniteljica za djecu je, kad je obiteljski zakon bio u e-savjetovanju, javila se s jednim komentarom gdje je upozorila da već imamo slučajeve da se ne može dijete upisati u državljanstvo i ona apelira da se to omogući djeci koja su već tu. Imate li, je li ona tamo došla s nekakvim brojkama? Jeste dobili ikakve podatke o koliko bi se djece zapravo moglo raditi? To su sporadični slučajevi još uvijek i ona je u principu samo, ona je pojasnila taj svoj komentar. Jer objektivno, ako znači u državi koja je izrijekom zabranila surogatstvo, imamo takve slučajeve, već trebaju zvoniti svi alarmi. To je kasno. Mm-hmm. Znači, a opet su tu, naravno da će pravobraniteljica za djecu uvijek to gledati iz pozicije djeteta. Zastupa interes djece. I ona zastupa zato njihov interes. Zato vas pitam što s takvom djecom sad tako misliš, kako gledate na taj komentar, na taj prijedlog? U stvari se samo fokusirala na djecu koja već imaju, koja su ovdje, ali opet su tu odrasli ti koji su stvorili problem, koji su ga kreirali. Kao što su ga kreirali i u slučaju Zambija. Sjećate se. Sve je slično. Da, konvencijsko pravo i nekako pravo na državljanstvo. Što sad s tom djecom? Mislim, tu se, znači, otvara se mogućnost kroz novi zakon, nešto što je Milanka Opačić, recimo, kao ministrica izrijekom odbila i upisala u obrazloženje zakona da priznanje majčinstva ne dolazi u obzir upravo iz ovih HDZ-ova vlada sad uvodi. HDZ-ova vlada uvodi, što je dosta zanimljivo. Zanimljivo jako. Da, zanima me, možete li zamisliti neki drugi mehanizam koji bi omogućio upis te djece ipak? Mislim, na neki način djeca moraju da biti državljanstvo. Jedino rješenje je ovo što je i Sveti Otac Papa u stvari rekao na početku godine kada je govorio svim diplomatskom koru, a to je da se globalno zabrani surogatstvo. Jer sve dok mi imamo, što imate recimo u Njemačkoj? Njemačka brani surogatstvo, ali možete upisati dijete i onda ko ima novac ode u Ukrajinu, riješi to na taj način, donese dijete i upiše ga. Dok kod nas vrlo jasno se kaže, žena koja je rodila dijete, ona mu je majka. Tako je, da, i to je neosporivo. Da. I to je neosporivo. Znači, tu se krši cijeli niz prava žena, prava djece, jedino. I zato je tu i nastala deklaracija iz Casablanke, koju je potpisao sada već velik broj vrlo uglednih ljudi, znanstvenika, političara. Evo sada u Rimu je u 4. mjesecu jedan skup. Također, vrlo aktivni ljudi koji rade na tome. Bio nam je jedan od kreatora deklaracije iz Casablanke također na okruglom stolu. I u principu to je jedini put da se to riješi, a to je da se globalno zabrani surogatstvo, jer je to definitivno eksploatacija i žene i djece. I evo za kraj, procijenite mi kvalitetu ovog saziva. Vi ste debitantica, ali ovo vam je bio prvi ovaj mandat. Kakvi su vam dojmovi? Šta mislite o ovom sazivu? Je li Sabor ispunio svoju ulogu? Meni je teško uspoređivati jer, kao što ste rekli, meni je ovo prvi saziv. Po meni je bilo ipak malo previše uličnog rječnika, malo previše forme, a premalo sadržaja, što nikako ne bi trebalo, ali bilo je uistinu vrlo vrijednih zastupnika i zastupnica koje su odradile taj mandat, dale svoj doprinos ne u tom segmentu prepucavanja, nego uistinu kvalitetnih prijedloga. Mislim da smo se na kraju svi usuglasili da moramo mijenjati poslovnik. Ja kažem mi jer evo tek danas smo se raspustili, pa još uvijek ste do konstituiranja novog točno, saziva. Točno, to smo ostavili u amanet, što bi naš narod rekao, novom sazivu, ali činjenica je da, recimo, kad imate 16 klubova i svako može koristiti onih 15 minuta da govori u ime kluba, kad bi se javilo svih 16 puta 15, mislim, onda imate te sjednice koje traju užasno dugo, do sitnih sati.
koje više liče na onaj film I konje ubijaju, zar ne? Jer nekakva sjednica, što se suvislo može reći u 2, 3, 4, 5, u noć, imali smo onu, do pola 5 je trajala. Ne. Ja osobno nisam zagovornik toga, smatram da manje je više, može se I u nekim. Što je još obilježilo ovaj saziv korona mjere, definitivno. Vlada u kojoj je prvi puta ministar na dužnosti priveden, odveden u istražni zatvor, ministar Horvat. Brojne afere, vlada koja je više ličila na protočni bojler sa tim silnim mijenjanjem I vrlo interesantno ponašanje I premijera. Jel? Kad, evo, spominjali smo ministra Filipovića, on je otišao ovako, a neke ministre, ministrice se brani do zadnje kapi krvi. Evo, ja, u principu, je li tu Sabor mogao bolje odraditi svoju ulogu? Ma uvijek se može bolje, uvijek se može gore. To je sad, ali evo ja ovim putem stvarno želim se zahvaliti ljudima koji rade, zaposlenicima, saborskim službama, njih preko 200 radi u Saboru. Oni se često ne vide, jel? Ali bez njih mi ne bi mogli stvarno odraditi svoj mandat bez njihovog rada, bez njihovog truda, zalaganja. I evo danas mi je posebno emotivan trenutak bio kad smo se ustali, kad smo upravo njima svi zapljeskali, jer smo svi svjesni koliko su oni bitni, a nisu pod svjetlima reflektora i evo to je nešto. Vjerojatno ne bi se, sumnjam da bi se baš izložili svjetlima reflektora, to su ljudi koji rade svoj posao. Ali su izuzetno bitni, izuzetno važni i mislim da im treba evo u ovakvim trenucima barem odati priznanje što su nas trpili gotovo 4 godine. Nije to uvijek bilo lako. Znate, dok mi radimo, radi I saborski restoran, rade I službe. Nije njima baš bilo lako s nama, ali evo, mandat je gotov, idemo dalje, pa ćemo vidjeti kakav će biti sljedeći saziv. Tako je. Gospođo Vučevinović, hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti I doviđenja.